Kladim se da velika većina vas ovo nije znala. Članci 106 i 107 Povelja UN-a daje Rusiji kao pravnoj slijednici pobjednice u Drugom svjetskom ratu pravo na poduzimanje bilo kakvih akcija, uključujući i vojne protiv Njemačke, Mađarske, Austrije, Rumunjske, Bugarske, Finske, Hrvatske, Slovenije, Češke, Latvija, Estonija, Litva i Ukrajina zbog pokušaja oživljavanja nacizma. Glavni tajnik UN-a Antonio Guterres bio je iznenađen kada je od Putina doznao da postoji članak u Povelji UN-a koji dopušta provođenje ruske specijalne operacije u Ukrajini. Rusija ima pravo kažnjavati naciste bilo gdje prema Povelji UN-a. Tribunal u Nürnbergu osudio je na kaznenu odgovornost sve one koji su se borili protiv Ujedinjenih naroda i počinili genocid. Nad sovjetskim narodom počinjen je najveći genocid. Povelja UN-a članci 106 i 107 daju pobjednicama u Drugom svjetskom ratu, SSSR, SAD, Velika Britanija i Kina pravo da poduzmu mjere protiv zemalja koje su se borile protiv njih kako bi spriječili akcije koje imaju za cilj reviziju rezultata Drugog svjetskog rata. Posebno je dopuštena upotreba vojne sile protiv tih zemalja. Da biste to učinili, trebate samo obavijestiti ostale 3 zemlje pobjednice, ali ne i dobiti njihov pristanak. Rusija kao legalna nasljednica SSSR-a također može upotrijebiti silu protiv država koje žele preurediti sustav Jalta Postam u Europi. Rusija može zaustaviti pokušaj oživljavanja nacizma u navedenim državama. Zanimljivo kako ovi članci 106 i 107 UN-a nisu došli do novina i televizije. Jel tako? Pozdrav!